Župni dvor Farof u općini Dubravica kroz 13 godina prošao je mnoge faze obnove i rekonstrukcije da bi ove godine zablistao punim sjajem. Uključujući naravno mog prethodnika gospodina Franju Štosa, on je pokrenuo taj projekat uz naravno našu potporu koju smo i tada bili u općinskom vijeću i u poglavarstvu i zamjenik i tako dalje. Dakle, mi smo već tada u njegovo doba pokrenuli projekt rekonstrukcije župnog dvora. To je bio, evo, to je dugotrajni proces, ali moramo znati da je taj župni dvor bio jako u lošem stanju. Druga stvar je bila, trebalo ga je izmjestiti nešto niže od same ceste, jer je bio previše blizu ovoga samoj cesti, pa je stradao i od vibracija cestovnog prometa i svega toga, a zapravo je bio i stvarno fizički preblizu samoj cesti. Tako da smo taj župni dvor rastavljali, izmještali na drugu poziciju. Naravno, to sve je pratila određena projektna dokumentacija koju je trebalo napraviti. To je dakle napravio prije mene moj prethodnik gospodin Štos. A poslije, ja kad sam došao 2017. sam svakako nastavio taj projekt koji smo uvijek naravno svi podržavali. I ovoga 2017. smo zapravo krenuli iz podruma podizati cijelu tu zgradu župnog dvora. Župni dvor Farof je gotovo u potpunosti sastavljen od izvornih materijala. Dakle, ona je sastavljena od zapravo od 95%, možda i više, stare građe, dakle starih planki koje su stare 300 godina, nešto malo što je bilo oštećeno ili dotrajalo, to se je zamijenilo. Dakle, to je izvorna zgrada, preseljena. Završetkom devete faze radova župni dvor je sada izvana kompletno rekonstruiran. Cijelo vrijeme imali su pomoć Ministarstva kulture, koje je ovo zdanje evidentiralo kao spomeničku baštinu. Kroz te godine, dakle, Ministarstvo kulture nas je pratilo, znači svake godine smo fazno dobivali određeni iznos novaca i mi smo sukladno tim novcima onda provodili nabave i izvodili radove. Uz to i općina se uključivala financijski u financiranje te obnove. Isto tako i naše, zapravo bili smo podrška župi, odnosno naše službe i naši konzultanti zapravo su nam vodili taj projekt i mi smo se maksimalno angažirali i svake godine, kao što sam rekao, ostvarili određena financijska sredstva. Došli smo do devetu fazu smo završili, ide deseta faza. Evo, ja vjerujem da će iduće godine biti osigurana sredstva i za tu desetu fazu i da ćemo napokon onda završiti taj projekt do kraja. Evo, sad moramo sa župom napraviti, kad bude to prema kraju, jedan sastanak, vidjeti u kojem smjeru bi išli sa namjenom tog prostora. Neke ideje postoje, prijedlozi, no moramo to sve skupa mi uskladiti, dogovoriti, napraviti određene sporazume, odrediti namjenu i tako dalje. Evo, to je pred nama, ja vjerujem da ćemo to kroz 2025. godinu i riješiti. Župni dvor u Dubravici građen je od 1758. do 1789. godine za vrijeme župnika Stjepana Viteza, a njegova obnova i atraktivan izgled svakako će povećati turističku ponudu općine Dubravica.